Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme pristupe Isusu farizeji, pa da ga iskušaju, kažu: je li dopušteno otpustiti ženu s kojega god razloga? On odgovori: zar niste čitali? Stvoritelj od početka muško i žensko stvori ih i reče: stoga će čovjek ostaviti oca i majku da prione uza svoju ženu, i dvoje njih bit će jedno tijelo. Tako više nisu dvoje, nego jedno tijelo. Što dakle Bog združi, čovjek neka ne rastavlja. Kažu mu: zašto onda Mojsije zapovjedi dati otpusno pismo i otpustiti? Odgovori im: zbog tvrdoće srca vašega dopusti vam Mojsije otpustiti žene, ali od početka ne bijaše tako. A ja vam kažem, tko otpusti svoju ženu, osim zbog bludništva, pa se oženi drugom, čini preljub. Kažu mu učenici: ako je tako između muža i žene, bolje je ne ženiti se. A on im reče: ne shvaćaju toga svi, nego samo oni kojima je dano. Doista, ima za ženitbu nesposobnih koji se takvi iz utrobe materine rodiše. Ima nesposobnih koje ljudi onesposobiše. A ima nesposobnih koji sami sebe onesposobiše poradi kraljevstva nebeskog. Tko može shvatiti, neka shvati. Hvaljen Isus i Marija, draga braćo i sestre, pod smokvom. Vezano uz današnji evanđelski odlomak, sjetio sam se jedne rečenice koja mi se sviđa, a glasi da celibat nije nešto protuprirodno, nego nadprirodno. Naime, da bi se moglo radosno živjeti u celibatu, potrebna je milost, nadprirodna, nadnaravna milost, pomoć Božja. A tu milost, tu svoju pomoć, pomoć ljubavi Gospodinove, On daje onoj osobi koja zna pred Bogom provoditi svoje vrijeme na koljenima. No, vidimo da je i zaživjeti radosno u braku također potrebna milost, pomoć Božje ljubavi i zaživjeti taj prirodan poziv čovjeka, jer u braku zna doći do onoga što Isus naziva u današnjem evanđelskom odlomku tvrdoće srca. Zbog tvrdoće srca, kaže Isus, dopustio vam je Mojsije napisati otpusno pismo. Dogodi se između bračnih supružnika udaljavanje, hladnoća, tvrdoća srca jedno prema drugome. I napasnik, diabolos u grčkom jeziku, jest onaj koji zapravo unosi razdor, onaj koji donosi razdjeljenje, udaljuje ljude jedne od drugih. No s druge strane, Duh Sveti kojeg nam Isus daje jest onaj koji spaja. Duh Sveti je onaj koji povezuje, koji stvara zajedništvo, sklad. I Duh Sveti djeluje, kako je to zgodno jednom vjeroučiteljica jedna rekla, usporedila, kao omekšivač. Evo, on mekša ljudsko srce od te tvrdoće koja se može u našem srcu pojaviti. Mekša nam srce, čini nam srce sposobnim voljeti i prihvaćati vama koji ste u braku bračnog druga, družicu, i onda kad je to teško. Evo, zato je potrebno i da muž i žena također znaju biti na koljenima pred Bogom, moleći jedno za drugo. Kako stoje, braće i sestre, stvari s vašim koljenima? Bog vas blagoslovio.